Hayotion G3 D5. Odmah zatvaramo ovog lovca. Odmah zatvaram lovca. Nema da lovac živi kod mene. Idemo skakaš D7. A na to ćemo isto A5. To je sad stvar da treba lovca ovog negdje staviti. Ova dijagonala je sad relativno loša. Ne znam što vam htio sad. Ne znam da li da igram E5 ili D5. Ili E6 u stvari. Hajde igrat ću E6. E6 pa lovac C5. Dobro. Tako. Aha, on će s ove strane. Dobro je. To pa onda... Uzet ću to ovako. Uzet ću ga. Znači E5. Sad rokada, top E8. Pa ja sam sve figure razvio, to je dobra stvar. On nek igra šta hoće. On nek igra šta hoće, može i tu. Na LG5 odmah H6. Ali on samo do ovde, dobro. Ništa posebno. Ništa posebno za sad. Se ne zbiva. Znači nije htio to, nego hoće ono, dobro. Dobro. Igra bez plana malo, čini mi se. Ali to je njegov problem. Ovo vjerojatno mu ne ide još. E4 za njega uzimo, pa mislim da ne ide. Jedan put više tučem. Pa rekao sam ti da ti to možda ne ide. A, šta ima? Aha, možda sam trebao konjem da mi ovaj ne skače ovuda. Ja prijetim uzeti, ako uzmem konjem, ja prijetim na G3. Tako da za sad nema važnosti. Da vidimo gdje će, kako će. Da vidimo gdje će, kako će. Ajde ovako. Pa ajmo ovako. Prijetim znači na B2. Prijetim na B2. Ovo ne trza uopće. Šta na G6? Uzim B2. Malo mi je to čudno sve. Malo mi je to sve čudno. Da vidim sad šta. Prijeti mi neki LF2 možda. Ovaj konj je previše jak mi ovdje. U ovom trenutku. Ajmo tu. G5 uzmem jer prijetim na F2, držim ga za to neko vrijeme, ne znam koliko će to vremena trajati. Ne zna se koliko će vremena trajati. Moram odmah, znači, ako on tope 7, što baš ništa posebno ne prijeti, morat ću nešto smisliti. Aha. Ne vidim baš razlog tomu potezu, ali dobro. Ja ću malo tako.
Znači, prijetim dama D2, držim polje D3, vjerojatno je misli skakača ovdje staviti. Ali ne damo, ne damo, ne damo. Pa sad možda može i to. Šta će on šah? Dobro, ajde, može to sad, a? Može tukaj. Sad pretim top F2, uzmem. Kao što sam rekao, prijetim top F2. Top F2, tu ostaće neki pješak, nešto će ostati viška. Ovaj prijeti konj H6, to je sad neki štos kao taj šah. Ne može natrag. Sada to malo. Da vidimo čime će. Aha. Pa ništa, ja ću da branim ovoga da mi ne bi prodao tu taj što skakač H6 na to igra cijelo vrijeme, pa ajde. I ja prijetim skakač D5 vrlo jako. Vrlo jako. Aha, ne mogu to. Ajde ovako. Ovako, sa šta prijetim? Nešto valjda prijetim. Ako ne prijetim, ne bi baš bio sretan. Aha. Šah. Ajmo šah. Ja prvi radim, pa ćemo vidjeti, uvijek mogu damu dovesti tu. Šah. Odmah ga tjeram na izmjenu dama, jer je mat. E tako, to ti je mat. Evo, sredili smo ovog Hajotiona. Matirali smo ga. Pa ništa, partiju je igrao onako, nešto, improvizira neki napad, ali ne može se napadati sa jednom figurom, samo zato što je skakač na F5. Eto, nadam se da vam se dopala partija, naravno sve ono što ja uvijek kažem, znači upis na kanal, molim, i naravno nekakav like. Pozdrav do sljedeće partije.